Slučaj Borne Sose, doskorašnjeg mladog hrvatskog reprezentativca, aktuelna je priča u hrvatskom nogometu. Ovaj 23-godišnji nogometaš, rođeni Zagrepčanin, odlučio je skinuti dres mladih vatrenih i nastupati za seniorsku nogometnu reprezentaciju Njemačke. Kako se to desilo i zašto još nije debitirao za hrvatsku seniorsku reprezentaciju, pitanja su na koja hrvatska javnost posljednjih dana traži odgovore, prije svih od čelnika Hrvatskog nogometnog saveza. U međuvremenu ispostavilo se da Sosa neće moći promijeniti sportsko državljanstvo kod FIFA jer nije na vrijeme stekao njemačko državljanstvo, što znači da nikad neće moći igrati za Njemačku. Naime, u statut FIFA u 9. mjesecu 2020. godine dodana je odredba po kojoj je Sosa morao imati njemačko državljanstvo u trenutku kad je prvi put nastupio za najmlađu hrvatsku reprezentaciju, što je bilo 2013. godine. No on je tek ove godine zatražio državljanstvo Njemačke, na koje inače ima pravo po majci, koja je rođena u Berlinu gdje je jedno vrijeme i živjela. Dakle, imao je pravo na državljanstvo, ali ga nikad do ove godine nije ni tražio. I to mu je prepreka da zaigra za Njemačku. Da li će zaigrati za Hrvatsku, ostaje da se vidi. U ovom videu i mi ćemo donijeti nekoliko informacija o ovom slučaju. Bilo je nekoliko slučajeva i ranije da su se igrači rođeni u Hrvatskoj odlučili igrati za druge reprezentacije, ali nijedan slučaj nije privukao pažnju kao ovaj, jer se radi o, kako procjenjuju Njemci, vanserijskom talentu. Nije neobično da neki nogometaš ili generalno sportista ne igra za zemlju u kojoj je rođen, već za onu iz koje, na primjer, njegova obitelj vodi porijeklo, ili pak zemlja u kojoj je doživio potpunu profesionalnu afirmaciju. Mnoštvo takvih primjera upravo i u zemljama regije, imajući naravno u vidu da su ljudi godinama odlazili s ovih prostora u bolji život na zapadu. Samo u hrvatskoj reprezentaciji je nekoliko takvih primjera. Najsvježiji je onaj Marina Pograničića, aktualnog igrača Wolfsburga rođenog u Njemačkoj. Prošao je mlade kategorije dvaju minhenskih klubova. Prvi nastup za neku od mladih reprezentacija Hrvatske zabilježio je prije 5 godina, a za seniorsku vrstu Hrvatske debitirao je krajem prošle godine. Prije njega dres Hrvatske nosili su ili još nose Robert i Niko Kovač, Josip Šimunić, Mladen Petrić, Ivan Klasnić, Ivan Rakitić, Mateo Kovačić. Naravno, ne treba zaboraviti ni hrvatske reprezentativce rođene u susjednoj Bosni i Hercegovini, a za koje nikad nije bilo dileme koji nacionalni dres nositi. Oni su Dejan Lovren, Vedran Čorluka i Nikica Jelavić. Pa i sam današnji izbornik vatrenih Zlatko Dalić rođen je u Livnu, ali je svoju punu nogometnu afirmaciju doživio vodeći reprezentaciju Hrvatske do srebra u Rusiji. Naravno, ovo su primjeri koji se ne mogu porediti sa aktualnim primjerom Borne Sose. Naime, svi pobrojeni igrači jesu Hrvati i kako su i sami isticali nebrojno puta, san im je od malena bio igrati za vatrene, bez obzira što su možda prošli sve mlađe kategorije omladinskih reprezentacija zemalja u kojima su rođeni. Najbliži Sosinom primjeru, naravno u onom obrnutom smislu, je Eduardo da Silva, koji do dolaska u Hrvatsku nije imao veze s njom, ali je sjajnim igrama u Dinamu i promjenom državljanstva postao vatreni. I na tom primjeru se donekle razlikuju ova dva slučaja. Naime, Eduardo je u Hrvatsku stigao kao 15-godišnjak, dok je Sosa u Njemačku došao kao skoro formirani igrač. Plus, njegova majka ima njemačko državljanstvo. Idemo sada konačno vidjeti koji su to nogometaši rođeni u Hrvatskoj, a igrali su za neke druge reprezentacije. Josip Weber od 2017. nažalost pokojni bivši nogometaš, rođen je u Slavonskom Brodu, a pravo nastupa za Belgiju stekao je preko djeda koji je bio iz te države. U Belgiji je postao zvijezda kao ubojiti strijelac Briža i Anderlehta, a za njihovu reprezentaciju odigrao je 8 utakmica i zabio 6 golova, od čega 5 protiv Zambije u pobjedi od 9-0. Zanimljivo da je prije Belgije Weber 3 put zaigrao za Hrvatsku i jednom postigao gol, ali u prijateljskim utakmicama prije nego je Hrvatska postala članicom UEFA i FIFA. Njegovim stopama u Belgiji ubrzo je krenuo Branko Strupar, rođeni Zagrepčanin koji je do Belgije došao nakon što se iz zagrebačkog niželigaša Španskog otisnuo u Genk. Tamo je postao zvijezda zabijajući kao na traci, pa je 1999. postao belgijski reprezentativac. Za njih je odigrao 17 utakmica i zabio 5 golova. Ivica Vastić, rođeni Splićanin, počeo je u tadašnjem jugoslovenskom trećeligašu Splitu, pa 1991. prešao u First Vienu. U Austriji je ubrzo postao velika zvijezda, a pogotovo se pamte njegove izvedbe u dresu Šturma iz Graca pod vodstvom Ivice Osima.
4 puta bio je austrijski nogometaš godine, posljednji put 2007. sa 37 godina u LASK Linzu. Za reprezentaciju Austrije upisao je 50 nastupa i zabio 17 golova između 96. i 2008. Na domaćem Euru 2008. za Austriju je zaigrao i protiv Hrvatske. E sad, kako smo naveli slučajeve igrača rođenih u Bosni i Hercegovini, a nosili su ili nose dres Vatrenih, imamo i tri obrnuta primjera igrača rođenih u Hrvatskoj, ali su zaigrali za reprezentacije iz zemalja regiona. Emir Spahić nekadašnji je kapetan nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine. Rođen je u Dubrovniku gdje su radili i živjeli njegovi roditelji, otac porijeklom iz Crne Gore, a majka iz BiH. Dobio je i poziv za kadetsku reprezentaciju Hrvatske, ali nije ubilježio službene nastupe. Dobio je poziv BiH reprezentacije i tamo stekao status legende. Daniel Ljuboja rođen je u Vinkovcima, no igrao je za reprezentaciju Srbije i skupio 19 nastupa. Njegovim stopama mogao bi krenuti i Damjan Daničić, rođeni Zagrepčanin srpskog porijekla, koji je odlučio da obuče dres reprezentacije Srbije, te već zabilježio jedan nastup za mladu reprezentaciju te zemlje. Naravno, u ovoj kategoriji treba spomenuti i Sinišu Mihajlovića, koji je rođen u Vukovaru, ali on je još 91. godine nastupao za tada već krnju Jugoslaviju. Među aktivnim igračima koji su rođeni u Hrvatskoj, ali igraju za drugu reprezentaciju, nalazi se i kapiten Dinama Arjan Ademi. Rođeni Šibenčanin bio je potencijalni hrvatski reprezentativac kod Nike Kovača, ali poziv nije dobio pa se odlučio za Sjevernu Makedoniju, državu iz koje potječe njegova porodica i za koju će ove godine igrati svoje prvo veliko takmičenje, Evropsko prvenstvo. Naravno, pitanje je da li bi i jedan od ovih pobrojanih bio uvršten na uži spisak Vatrenih, sve i da su htjeli igrati za Hrvatsku. I obratno, da su pozvani u hrvatsku reprezentaciju, da li bi igrali za reprezentacije za koje su u konačnici zaigrali. Sada ćemo se vratiti na Bornu Sosu, koji je ipak po mnogo čemu drugačiji slučaj od svih ostalih. Naime, nikad nije tako velika nogometna sila dosad vrbovala nekog igrača s ovih prostora. Spomenuli smo ranije slučajeve Webera i Strupara koji su igrali za Belgiju, ali tada je Belgija bila prosječna evropska reprezentacija ni nalik današnjoj. Borna Sosa rođen je 1998. i nekadašnji je član jedne od najtalentiranijih ekipa u istoriji zagrebačkog Dinama. Prošao je sve mlađe selekcije Hrvatske odigravši 41 utakmicu. Za prvu ekipu Dinama debitirao je 2015. godine, nakon čega je 2018. za 8 miliona eura otišao u Stuttgart. Nakon 3 godine gdje je bio i prvotimac i rezerva i igrač na kojeg se zbog brojnih povreda više ne računa, postao je jedan od najboljih obrambenih igrača Bundeslige. Upisao je u 23 prvenstvene utakmice čak 10 asistencija, što ga čini drugim najboljim odbrambenim asistentom Europe. Krajem prošle godine potpisao je novi ugovor sa Stuttgartom, koji vrijedi do 2025. ali bi već na ljeto mogao u Bayern, koji je ozbiljno zagrizao za njega. Kako se desilo da takav igrač već nije odigrao niti jednu utakmicu za seniorsku reprezentaciju Hrvatske? Kako smo rekli, Sosa je bio član Hrvatske mlade reprezentacije koja je u 3. mjesecu igrala grupnu fazu Evropskog prvenstva. Sosa zbog crvenog kartona iz kvalifikacija nije mogao igrati prve dvije utakmice, a Igor Bišćan ga je želio za odlučujuću utakmicu protiv Engleske. U isto vrijeme A selekcija igrala je kvalifikacije za svjetsko prvenstvo i Dalić je imao Sosu u vidu, ali je Bišćan zamolio da mu ga prepusti za utakmicu s Englezima. No Sosa nije došao u mladu reprezentaciju pozivajući se na ozljedu da bi 4 dana kasnije nastupio za Stuttgart u Bundesligi. Ovih dana je za hrvatske medije izjavio da su ga Njemci vrbovali prije 2-3 mjeseca. Dakle, sve se to dešavalo u to vrijeme. Da li je Dalić previše oklijevao ili je još i ranije bilo kasno za Sosu u dresu Vatrenih? Vrijeme će pokazati ko je načinio grešku. Zlatko Dalić je u izjavi za medije rekao da je spreman oprostiti Sosi i preći preko odluke da napusti hrvatsku reprezentaciju, ali čvrsto stoji pri stavu da nije u redu ono što je Sosa napravio izborniku mlade reprezentacije Igoru Bišćanu. Poručuje mladom igraču da prije svega odluči da li želi srcem nositi dres hrvatske reprezentacije, a onda nastaviti sa još boljim igrama da bi eventualno zaslužio njegov poziv među Vatrene. S druge strane, Sosa je davao oprečne izjave u vezi sa svim što se dešavalo u njegovom odnosu sa Hrvatskim nogometnim savezom, pa će biti zanimljivo pratiti sve što se bude narednih dana dešavalo oko njega. Čini se da su pomalo pogriješili svi i da svi trebaju načiniti korak unazad kako bi sve završilo na dobrobit svih. I Borne Sose kojem treba reprezentacija,
i reprezentacija kojoj treba Borna Sosa. Ali onakav Sosa koji će željeti svim srcem igrati za Hrvatsku. U protivnom, nema potrebe za siljenjem bilo čega. Vama hvala na gledanju ovog videa i pišite nam u komentare šta mislite o svemu ovome. Treba li Dalić zvati Sosu na naredna okupljanja najbolje hrvatske nogometne vrste?